Gospodine Rojs, 32. obljetnica je pred nama raketiranja Širokog Brijega u kojem je 6 ljudi izgubilo svoj život. Recite mi, sjećate li se tog vremena i evo sad nakon 32 godine, kako gledate na tu situaciju da do dana današnjeg nitko nije odgovarao recimo za te zločine u Širokom Brijegu što se dogodili 7. travnja? Kako komentirate na to sve? Pa ja sam bio uključen od samih početaka, znači od 3. ožujka, 1., 2. i 3. ožujka u Pakracu, iza toga krvavi Uskrs Plitvice. Znači raketiranje Široki Brijeg, svako oružje, svaki poginuli prošao kroz moje ruke. Ja sam potpisao kao zapovjednik. Ali izdaje se desila iznutra, znači iz naših redova. Kako komentirate? Ja sam slučajno našao ovdje, sada kad sam naišao da je danas tu polaganje vijenaca od 12, mene nitko nije obavijestio, nije me ni zvao, nisam imao ni vijenca, ni svijeće. To je tragedija. Velika je gesta što ste i došli ovdje i poklonili ste se žrtvama. Došao sam naišao slučajno, nisam znao. Znači, velika je, žao mi je što pobježe gospođa Ljubić, tu udovica pokojnog branitelja. Nitko je odavde nije riješio, ja sam potpisao da sam bio zapovjednik. To je formalno pravno. Kad bi ja povukao svoj potpis, ona bi izgubila i sve mirovine od 1997. godine. Manipuliraju s ljudima, traže od njih samo glasove, ja ne tražim ništa, ne mora za mene nitko glasovati. Što se tiče glasovanja, ali me boli srce da danas pojedini političari kažu pa šta hoćeš, pa bilo je tako. Dobro, bilo je tako, mene su ganjali 23 godine po sudovima, oslobođen sam tek 20. ožujka pravomoćna, nema više presuda, da se ne mogu baviti politikom, ne mogu ići na liste. Jesu se maknuli sa crne liste? Maknuli sam sa svega toga i zato sam kandidat u 11. izbornoj jedinici. Da ne bi ovo bilo današnji dan, moj predizborni skup, to nije. Znači, ja sam sada sretan. E sada, svi oni koji pljuju po meni da sam lud, da hodam kod dvorska luda, ja pomalo povlačim svoje potpise, morat će vratiti u državni proračun Republike Hrvatske sve mirovine. To je minimalno 200.000 eura koje su primili od 1997. godine. O kojoj količini branitelja je tu takozvanih branitelja? 10.050. A ja se borim da svi branitelji HVO-a budu riješeni, da budu izjednačeni sa pravima branitelja Hrvatske vojske. Mene ne čudi što komunisti nisu to riješili. Šta je napravio HDZ? HDZ je 16 godina na vlasti od 2000. godine. Znači, šta je napravio HDZ? Ali ovo je briselski, njih nevriga. Oni se osvećuju u Franji Tuđmanu i Gojku Šušku, njima mrtvima. Ova politika nema veze s tom politikom. Ovo je veleizdajnička politika. I jedan od najvećih lopova je veći od Sanadera, Andrej Plenković. Pod moralnom krivičnom odgovornošću govorim. Zato što je prodao svu vojnu imovinu, Baško Polje, Orebić, Perna, Kupare dao za 0 kuna Rusima na 99 godina, Crikvenica, a prodao je Besinje. Procjena iz 99. godine, sam bio pomoćnik ministra, znam svaki objekat, sve, kolika je procjena, iznosi 1.750.000.000 kuna. Tada je bio ministar Goran Marić iz naših krajeva, ja sam ga upozoravao, imam poruku, čuvam iz 2016. godine. Oni su to sve prodali za 250.000.000 kuna. Znači, zaštekali su 1.500.000.000 kuna, a vama prodaju maglu da su oni poštenjačine. Dalje, Hrvatsko vijeće obrane, stradalnici Domovinskog rata, obitelji poginulih, svi, mi smo plaćali. Kad govorim mi, ja sam bio odgovoran Tuđmanu i Šušku za Hrvate BiH, oni su usmeno, mjesečno 81.000.000 kuna. Vlada Republike Hrvatske, odnosno sve vlade od 2000. godine do ove godine, 25.000.000 kuna godišnje. Znači, puta 40 godina treba 1.000.000.000 kuna. A 1.000.000.000 mi za jedno. Znači, 40 godina da bi stigli. Ove godine su povisili samo 6.500.000.000 eura. To je sramota, to je ruglo, to je zlo. Dalje, izgradili smo cesta na prostorima Herceg Bosne gdje narod hrvatski živi. Evo, vašu obilaze su pokojni Zito i Rajko, braća, legli su gdje je tehnički pregled. Nismo mogli kroz Široki provesti tenkove. Pa gdje je Žovnica, nitko nije donio gajbu pive. Gdje je Musina strana, gdje je Posušje grude, gdje je Tomislav grad, znači gori Mokronoge, Varvara, gdje je obilaznica Tomislav gradska, gdje je obilaznica Livanjska, gdje je Čepikuće, odnosno Tribimlje Ravno. Sve je to izgradila inženjerija koju ja sam zapovjedao, a još uvijek njihove radne knjižice nalaze se
u Ministarstvu obrane, oni ih ne daju nazad. E ja dok to ne riješim, neću prestati. Koji je razlog boriti zbog čega oni ne daju te knjižice? Zašto ne priznaju te ljude koji su jednostavno stvarali? A vi ste mlad čovjek i pametan, jel tako? Znate li, jeste li učili u školi matematiku? Jeste. Normalno. Kilometar autoceste dok su oni gradili bio je 2 milijuna eura, tada su bile kune 15 milijuna kuna. Danas je 30. Kako bi oni krali da je ostala inženjerija? Znači, danas bi bio možda 5 milijuna eura kilometar autoceste, a on košta od 20 do 30. Pokradoše Hrvatsku, rasprodaše, ostaće na grb i zastava na granici kad uđemo. Iselili su 500.000 mladih, a uveli Sirijaca ovih dana 150.000 na granici. Samo daju, vratite se, znači, morate izići iz Evropske unije za 15 dana. A koji 15 dana? Nitko ne zna gdje se nalaze ti ljudi. Znači, rastjeruju svoj narod, a dovode neke druge narode i onda će nam biti kao u Hanoveru. Skidat će sa crkava križeve, stavljat će minarete, a u Nizozemsku 350 crkava je pretvorno pub klubove, robne kuće i javne kuće. Hoćemo to doživjeti u našim krajevima ovdje gdje je kod nas vjera, crkva, zakon. Znači, tako smo odgojeni. A pitajte vi mlade oko sebe. Imate danas ovu elektronsku poštu, ne može vas nitko privariti. Tko se bori za Hrvate BiH? Ja o sebi neću govoriti ništa. Šta je napravili ovi neki drugi koji odaju? Sve to izgleda zamazavanje očiju što ste do sada pojasnili. Zamazavanje očiju iz razloga. Imaju veliki proračun. I zaposlili su 150 do 200 ljudi u taj ured Milas koji vodi. Ja sam bio sam u kabinetu ministra Šluška i sve smo uredno rješavali. Svaka domovnica pripadnika HVO-a uz moju preporuku dobili su odmah. Danas naši iseljenici od 3 do 5 godina ne mogu dobiti domovnicu, državljanstvo, jer se bore da se naši Hrvati ne vraćaju u Hrvatsku. I ne bi trebali imati 3 zastupnika, nego 20 zastupnika. Nije to, Hrvati Bosne i Hercegovine nisu dijaspora. Znači, mi smo jedan narod, ali Hrvati koji žive u Australiji, Kanadi, Novom Zelandu, teško žive, Hrvatska je prelijepa zemlja, naselit ćemo je sada iz razno raznih zemalja. Evo, imali smo trojicu naših zastupnika, slikovito naših iz Bosne i Hercegovine. Ništa, vi ste imali mumije, gore ne trojicu, nego inače, dizače ruku, dva puta se javili u 4 godine, šute i njima trebaju takvi mutac. I opet vidimo, isti se kandidiraju. Isti se kandidiraju. Kao narod, ako će izabrati takve, neki izabere, ako ostanemo ovdje bez države, preveliku cijenu smo platili. Vi ste, sada daću vam poslanicu, nosim danas podijelicu, daću i ovom gospodinu ovdje. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, ukupni broja Hrvata, ima 4% poginulih, a u Hrvatskoj 1,4. To znači 3 na jednoga. Pa, dragi mladi, pa dajte, čitajte. Tuđman kaže u svojoj poslanici od 15. siječnja 96. godine, hrvatski narod je jedan, jedinstven i nedjeljiv. On u Novoj Biloj, ja ću vam danas dati, govor kaže, ovdje se nije branilo samo hrvatstvo, nego strateški interesi Republike Hrvatske. Ja vas pitam, branili se danas? Vi na granici ne možete pronijeti 2 glavice kupusa, čekate preko ljeta 3-4 sata da priđete granicu i štiljku livanjskog sira i plaćate 600-700 eura kaznu. To je zločin nad hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini. Najveći krvnik u novije vrijeme, Andrej Plenković, hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Evo, kad prozivate i gospodina Plenkovića, prisjetit ćemo se, prije 2 godine gospodin Milanović je bio u Širokom Brijegu, isto na ovom mjestu, polagao je vijenac za branitelje. Znači, prije godinu dana odlikovao je Poljskog bojnika Širokog Brijega i to na vaš poziv. Prije 2 godine u Mostaru dan HVO-a je bio, također jedan gromoglasan pljesak odlikovanju HVO-a. Do sad nezabilježeno nešto, znači skoro sat vremena, pretpostavljam vi ste bili taj dan u Mostaru u Kosači. Tako je. Znači, minutu je trajao taj gromoglasan pljesak, a sada, evo, gledamo, sad dolaze izbori u Hrvatskoj. Naš predsjednik Dragan Čović, to je predsjednik HDZ-a BiH, naklanja se premijeru Plenkoviću. Niste u pravu, odmah vas prekidam. Zato što sam bio, igrom slučaja, kad smo se vraćali sa Plitvica, stali smo na kavu. Dok smo pili kavu, predsjednik mi pokazuje, evo, Dragan Čović mi čestita Uskrs. Znači, jedno je tamo, a drugo je ispod žita. Prema tome, znači, oni gledaju sačuvati Dragan samo svoju stolicu. Dragan Čović je dupli igrač. Ma, dupli igrači, pa to su igrači, dragi moji, od Beograda, vašeg Stanka Čolaka, Vučića, Milorada Dodiga,
Putina i ovi na istoj sisi su Plenković, Možemo, Radnička fronta i ona Teršalička. Njih financira Soroš i ostala ta bratija koja želi zatući Hrvatsku. Oni ne žele se pomiriti što je Tuđman privario sve i stvorio slobodnu i nezavisnu Hrvatsku državu. Evo, kako sad gledate ovo ponašanje, znači, predsjednika Čovića prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Skoro 30 godina je čovjek na vlasti. Kako gledate? Ja sam najveći krivac, jer kad je bilo kod predsjednika Tuđmana 21. ožujka, to ću danas vam pročitati dio mog govora na 10 kartica, 21. ožujka 1998. godine, 42 dana poslije toga Šušak je umro. Znači, tada ja izlažem i bilo je lobiranje, Ivo Lučić i Miroslav Tuđman, predsjednikov sin, zagovarali su gospodina Ljubića, znači doktora Ljubića, a ja sam se borio za Dragana Čovića, prevagnula je moja struja. To je poznato. I on je moj kadar. Između njih dvojice, Dragan je daleko i bolji i pametniji i pismeniji se, ali ga se treba staviti, prizemljiti. A sad znači, pretpostavljam mi žao što ste imali taj... Nije mi žao. Nije. Nije mi žao. Ja sam imao korektne odnose do nas za pola godine, dok njemu nije zaprijetio Plenković da se meni ne smije javiti. Ali on je jadan sirota, kuka pa se javlja Zoranu Milanoviću iza leđa. Evo vidite, jeste li vi protiv toga da se HVO postrojbe u subotu sada, za dva dana, u Kninu, koje su u Kninu, predsjednik udruge Tokić iz Tomislavgrada i dopredsjednik Penava iz Posušja. Ali to su Bušići. Odlikovat će i predsjednik Republike. Ne zanima mene Zoran Milanović. Mene zanima institucija predsjednik Republike, HVO odlikuje u Kninu. Jeste vi protiv ili za? Definitivno da sam za. Ja do sad je napravio... A meni šalju moji iz HDZ-a, ko će prijeti meni, ja i se ne bojim da brigada cijela, da ne smijem ići tamo u Knin da se slikam s predsjednikom. Ja, on je predsjednik Republike, a ne Zoran Milanović. Dok znači, je on predsjednik, ne bude, ja neću dolaziti. Došli ste i na to nakon 30 godina da vam u svojoj državi Hrvatskoj brane dolaske na takve događaje. Tako i kriju od mene ove obljetice HVO. A ja svaku mirovinu potpisao. Imaćete prilike sada u Borku pročitati. Žao mi je što ova gospođa tu dobro se obukla, vidim, udovica, a ja ću joj poslati poruku, dođu do broja telefona, povuću potpis, ostaće bez mirovine. Samo ja nisam takav čovjek, neću ga povući. Ali hoću reći, sram je bilo, neće ni ruke pružiti, a uživa mirovinu za pokojnog supruga, ja radi žrtve pokojnog sam joj potpisao. Ali ja mu nisam bio zapovjednik. Znači ja povučem potpis, ona sve mirovine mora vratiti. Pa da li vi možete sebe dovesti u neugodnu krivičnu situaciju zbog toga? Nema krivične, jer ja dobivam anonimne prijave. Znači, u tim anonimnim prijavama ljudi iz vaših redova šalju meni, recimo za Jasnu Zlomesić, predsjednicu udovica BiH, šalju da ona bila tada razvedena, da nije bila na sprovodu svom pokojnom suprugu, da on poginuo na buni i to u autu. Cijelo izvješće. I zapovjednik mu je bio Ivan Primorac Lukić. Ja povlačim svoj potpis jer sam bio prevaren 97. godine. Razumijete šta ja govorim? Razumijem. Temeljem anonimne prijave, pridana USKOK i DORH, gube sva prava. Trebalo bi puno, znači, imena maknuti iz tih potpisa. Ja sam vam rekao, ja sam tu uredan. Nikoga. Meni da su donili za mačku da je iz HVO ja potpisao. Nisam uopće gledao. Ali sada, nakon toliko godina, pošto nisam mogao se nigdje kandidirati ništa, ostala je zadaća koju ćete danas pročitati vam. Uslikajte moj govor kod Tuđmana, sastanak sa svim najvišim vodstvom političkim Hrvata BiH, ali ja govorim o HVO, oni svi šute ko mumije. I to je ostalo iza mene. To je teret koji je ostao na meni. I da se izjednače prava. A ti koji trebaju to ovdje govoriti, oni ližu... To su, ja ih nazivam malo prosto, podguzne muhe Andreja Plenkovića. Ja sam spreman u obračun sa svima, ne bojim se nikoga, nitko mi nije platio kave, nisam ostvario ništa, ni od koga, uzdignuta čela hodam po Hercegovini i neće mi zabraniti nitko da se borim za prava svoga naroda, posebno oni koji su poginuli, invalida, stradalnika. Jesam moj Zdenko. A di su naša specijalna policija koja je bila na obuci na Krvavicama? Di je ta policija?
Evo, vidite šta moj prijatelj koji ga znam 83. nabrik sam išao u školu kaže. Jer je ljudima slagano, pričaju da ja pričam priče, šta su oni zaljubili, šta je Andrej da, ništa. Da, vidimo to sve. Svjedoci smo još za kraj, nateže se pitanje da ste izbačeni iz HDZ-a, kako to komentirate? Pa ja nisam izbačen iz HDZ-a Tuđmanova, a ovog Briselskog ja ga ne priznajem. Znači ne priznajem tu njihovo, mi imamo dva HDZ-a, samo ovaj Tuđmanov nije registran, je on registran 89. godine. Mi ćemo, kaže iznutra, ne možete vi iznutra boriti. Najprije treba ove veleizdajnike smijeniti i onda vratiti nazad sve što je bilo HDZ-u. I... Hoćete li imati snage? Imam, ja imam. Hvala lijepa, gospodine Rojs, siguran dan. Bog.